objavio kako Ivan Turudić na sastanku u DORH-u primio Linića, Šegona i Kralja. Na njihovu inicijativu kažu da su tema bila kaznene prijave, odnosno njihovo stanje u periodu od 2011. do 2016. To baš nije uobičajeno da se takvi sastanci odvijaju DORH-u. Kako to komentiraš? Pa komentiram to tako što je 7Dnevno to najavilo već u petak. Ne znam da li ste primijetili, 7Dnevno je u petak pisalo da će Turudić primiti Linića. Dakle, 7Dnevno je očito postao bilten Državnog odvjetništva Republike Hrvatske, ima informacije prije nego što ih dobijaju drugi, prije nego što se pojedini događaj dogodi. To me za početak puno više zabrinjava od ovog drugog, a ovo drugo, gledajte, ako će postati praksa glavnog državnog odvjetnika, da svakog građanina Republike Hrvatske pod istim uvjetima prima i da mu onda objašnjava koji je status kaznene prijave koju je on podnio ili koja je podnesena protiv njega, onda ćemo u Gajevoj imati dugi red ljudi koji će čekati na takvu informaciju. I baš me zanima hoće li glavni državni odvjetnik na isti način postupiti kada pristupi neko drugi, i ovim putem pozivam sve građane Republike Hrvatske koji su podnijeli kaznene prijave, ne znaju njihov status, da se na potpuno isti način obrate glavnom državnom odvjetniku, zatraže da ih primi i da ih obavijesti o statusu njihove kaznene prijave. Ukoliko glavni državni odvjetnik ne bude tako postupao u slučaju svih drugih hrvatskih građana, bit će potpuno jasno da se ovdje radi o pogodovanju i još jednoj politizaciji funkcije glavnog državnog odvjetnika, kao što smo očekivali, pretpostavljali i najavljivali da će se dogoditi sa Turudićem.